napravili onu zadaću za danas? Ne! O, došla si! Razbog, ovo je naša nova učenica Kassandra. Evo, sjedi tamo. Dobar dan. Nam se vidite, možeš predstaviti. Ja sam Kassandra, došla sam iz Sirije, došla sam tu prije tjedan dana i nisam se baš uspjela prilagoditi još, ali trudim se. S obzirom da danas radimo u kulturi, Bubu i Lena, molim vas, recite Kassandru u našoj kulturi. Pa mi smo ovdje u našoj državi jako veseli, vedri ljudi i volimo plesati i pjevati našu tradicionalnu plese folklor, odnosno kolo. Imamo puno blagdana, neki od njih koji su na Vratitelj, Božić i Mi tu ništa nemamo i mi baš sad nije baš vesela situacija. Zbog rata nemamo ni struje puno i u podrumima budemo, ne igramo se baš puno i efektivno ne plešemo. A što se tiče Božića i Uskrsa, nikad nisam čula za to šta bi to bilo. pa Uskrs je blagdan koji slavimo na nedjelju, tako da ja ne stavim bića do koša. A za Božić mi uvijek slavimo na 25.12. i to je jedan blagdan koji se cijela obitelj okupi i Aha, to je nešto ko nama Ramazanski Bajram i Kurban Bajram. A kakve su vam škole? Pa ovdje koliko vidim što sam došla su puno više uređene škole, imaju bolju tehnologiju, šarenije su i imaju kvalitetnije stvari. A mi u školi nismo jako dugo bili zbog rata i jednostavno puno mi je bolje što sam tu došla sigurnija sam. Mi poslije škole često idemo na igralište, idemo i danas, hoćeš možda s nama? Pa možda jako se dugo nisam igrala i želim vidjeti kako se igra. Dobro, znači sada vidiš ove brojeve i na svaki taj broj trebaš skočiti s jednom pa sa dvije noge, pa s jednom pa sa dvije noge, pa s jednom pa sa dvije pa sa jednom. Hoćeš probat? Znači, Ne, krivo. Mogu probaj ti pokazati. Znači s jednom, pa s drugom, znači kad je jedno broj s jednom. Tako, bravo. Jako je zanimljiva ova igra, nikad ju nisam vidjela. Baš je ona zanimljiva, mogu s vama inače to igrati. naravno da možeš sad naviknuti da ćeš sad uvijek s nama igrati. Prihvatimo sve jer svi smo mi jednaki.